Marija Jurić Zagorka, poznate misli i citati. Zlo uvijek proždire samo sebe. Potrebno je samo strpljenja da se dočeka taj tren. Ljubav u srcu, to je zvijezda gore na nebu. Skriva se u noći, ali utrnuti ne može. Ljubomora rađa mržnju, što razara sve dobrote. Mržnja koja se rodila iz ljubavi okrutnija je od svake druge mržnje. Domovina je ovo, kad si u njezinu naručju, sve su muke života snošljive, u tuđini i bijeli kruh je crn, u domaji i crni krušac las. Nešto te drži u vlasti, prepušta se da ravna tvojom sudbinom. U siromaštvu je sjeme svih plemenitih osjećaja čovjeka, jer siromaštvo je dobrota. Strahovito je živjeti razumnom čovjeku u ovo doba kad je zloća podivljala, a dobrota poludjela. Kašalj i ljubav ne mogu se sakriti, a tko hoće da to sakriva, postaje jako smiješan. Ima vjerne, vječne ljubavi, no samo za odabrane. Usne mogu reći sve što nikad nije osjetila duša, ni pomislila misao. Vjerujte, nikad žensko srce toliko ne poštuje muškarca, nego kad je sav prožet i predan svojim velikim ciljevima. Žalost ne može nikada uminuti ako se nekoga ljubi iz duše. U jednu se dušu korijeni nečiji lik kao drač. Nikada ga ne možeš iščupati s korijenom, a to je zlo. Nije li čudno što se ljudi tako rado bore za svoju vjeru, a tako nerado žive po njenim zakonima? Sumnja je brža od razuma, brža od vjere, hitrija od munje, najbrža od svih zala i zato najrazornija od svih rušitelja naše snage i naše jednodušnosti. U Božjim rukama su naše sudbine, jer vidi u naše duše i naša srca, dok eto, ljudi ne mogu prozrijeti kakvi smo u duši, lažemo li, licemjerno ili samo istinski. Nesreća je naša što mi ne vidimo jedan drugome u dušu, jer tada ne bi moglo biti ni zločina, ni licemjerja. Ne spaljujte mostove iza sebe, jer za vama idu oni koje ljubite i koji ljube vas. Izdajstvo prijatelja, kraj je svake sreće na svijetu. Svaka je duša za sebe tajna, kao i one zvijezde gore koje gledamo. Star si tek kad ti sažaljenje zamijeni snove. Ima suza koje ne dolaze na oči, već padaju na dušu. Ljudi uvijek spoznaju vrijednost tek kad je izgube. Tko ne zna biti svoj gospodar, bit će tuđi sluga. Tko nije slobodan u kući, taj nema svoje kuće. Tko nije slobodan u domovini, taj je izgubio domovinu. Tko u miru čeka oslobođenje, taj uopće nikad nije osjetio pravu želju da se oslobodi. Taj nema snage ni volje da se oslobodi. Krepo smatram najvećom srećom i ne može se zamisliti sretnijeg čovjeka od onoga koji zna da njegovi bližnji mogu od njega primati samo plemenitu dobrotu u osjećajima, željama i djelima. Mudrost i ljubav nisu sestre, ali volja ih može učiniti drugaricama. Osjećaj u srcu ne daju se upravljati kao uzde.
Ljudi su često promašili život samo zato što nisu znali uhvatiti čas kad im je život pružao sve uvjete da uzmu u svoje ruke svoj pravi poziv. Riječi nisu dokazi. Tko osjeća, zna dokazati i djelima.